Pored top modela Galaxy S5, Note 4, Note Edge i nadolazećeg Samsunga Galaxy S6, koreanci su za hrvatsko tržište predstavili i dva povoljna pametna telefona, Galaxy A3 i Galaxy A5. Nakon prezentacije kratko smo ih isprobali i donosimo prve dojmove. Povoljniji Galaxy A3 ima 4.5 inčni zaslon i prednju 5 megapikselnu kameru za selfije. Dizajn je dosta privlačan i A3 dijelo kvalitetno napravljen, kao da se ne radi o plastici. Skuplji A5 ima veći 5-inčni zaslon iako po dizajnu zapravo izgleda isto kao i A3, ali unutra ima malo naprednije specifikacije. U Samsungu očito slušaju korisnike i nas recenzente jer smo prije prigovarali kako njihovi top modeli dolaze s jeftinom plastikom. Sada, ne samo da najskuplji modeli imaju puno kvalitetnije materijale već je i plastika na srednjem rangu uređaja visoke kvalitete, osjećaj pod prstima je fenomenalan više o galaksiju A3 i A5 čim dođu u naše ruke na test. Do tada ih i sami možete potražiti u trgovinama ili kod operatera i pogledati kako vam se čine uživo. Hvala na gledanju.